Dan, kada je sve trebalo biti posloženo, poslije se pretvorio u uništavanje stožera za obranu Vukovara. Poslušajte pokojnog Zvonka Bušića i njegov jedan, nažalost, od posljednjih govora. Sve što se hrvatskim braniteljima danas događa, tada je Zvonko Bušić predvidio u svom govoru. Na ovom su prvom saboru hrvatskih branitelja pojedinci iskonstruirali sve da bi se uništila tadašnja snaga stožera za obranu Vukovara. Isti su poslije izmanipulirali i prosvjed koji je vođen politički iskonstruirano i tada branitelji se razbijaju i ostaju razočarani. Upravo zbog nekolicine njih koji su na ovom prvom saboru hrvatskih branitelja bili među njima, a neki su i govorili. Veličanstvenim pobjedama u ratu obranili smo domovinu i bili smo jedinstveni. Međutim, izgubili smo mir. Pali smo na ispitu kao narod, u gospodarskom, u moralnom, u političkom vidu. A i vi, gospodo, pali ste jer danas u Hrvatskoj ima, evo tek sam sad čuo, nekih 1600 braniteljskih udruga. Oni koji su stvarali komunističku Jugoslaviju kao nekakvu utopiju. Prozvali su se Savez boraca i bili su drmali, imali su samo jedan Savez boraca, imali su hijerarhiju uprave i gospodarili, tako reći, državi. Sami Tito, predsjednik te države, se bojao tog Saveza boraca. E, sada, što se događa samo? Gdje mi možemo ovdje uvesti nekakav razum? Ja često puta ističem, u Hrvatskoj čitavoj povijesti imamo dva problema. Hrvatsku neorganiziranost i onu hrvatsku neslogu. I često puta ističeni oni koji su me prije čuli, neka mi oproste, ali ću to ponoviti. Hrvatski narod je u prošlosti imao toliko prava koliko je bio jak. A bio je toliko jak, točno toliko koliko je bio složan. To je zakon prirode, to je zakon ovoga svijeta i zakon života. I oni narodi koji nisu slušali taj zakon, odnosno koji su oglušili na taj zakon, ti su narodi postali roblje drugih naroda koji su bili složniji i ti su narodi nestali s pozornice svijeta. Ovdje smo mi došli braniti naš jezik, naš nacionalni identitet koji nam pomalo ponovo uvode, sad preko ćirilice, a drugdje kroz neke druge kanale. Mi to promatramo, bunimo se. Jednostavno je ovdje stav. Oni su prekršili zakon. Krivotvorili su podatke, statistiku ljudi, koliko ima njih u Vukovaru i na to se mi trebamo koncentrirati. Mi se držimo zakona. Oni su prekršili zakone krivotvoreći te podatke o svome procentu u Vukovaru i nameću nam ovo što nam nameću. Dobro je ovaj kolega predavno rekao jednu dobru usporedbu, sviđa mi se, da u Auschwitzu se ne svira njemačka himna i u Vukovaru se ne bi smjela dopustiti ćirilica. Mi ispod crte te nećemo prijeći, ali treba mudro znati to organizirati. Dragi prijatelji, ja se klanjam svim poginulim za domovinu. Klanjam se onima koji su prolili svoju krv hrvatskim invalidima i tako još jedan put posvetili svoju vlastitom krvlju to teško, sve to tlo naše domovine. Ali sreću smo imali da smo dobili ime i prezime, da smo dobili domovinu, da smo izišli iz genitiva. I moramo sad naći formulu kako naprijed. Zajedno i junački. Da nije bilo onih, opet kažem, klanjam se udovicama, siročadi naših branitelja, njihovim roditeljima i obiteljima, jer oni su izgubili sve. Ali izgubili su za sve tu stvar. Oni imaju heroje.
Ali danas u Hrvatskoj ti heroji nisu poštovani. Mi moramo u ovoj zemlji našoj stvoriti takvo stanje, digniti spomenike tim našim palim junacima i herojima, tako da naša djeca, kada rastu i kad naiđu pored tih spomenika, da zastanu, da kleknu i da izmole molitvu za duše tih naših junaka i heroja, jer da nije bilo njih, niti bi bilo naše budućnosti, niti bi se mi danas mogli ovako ovdje sastajati. Jer prijatelji dragi, ne zaboravite, onaj narod koji lako zaboravlja svoje mučenike, svoje junake i svoje heroje, taj narod još lakše gubi i svoju slobodu i svoju domovinu. Hvala vam i živio hrvatski mučenički grad heroj Vukovar.